Već dosta dugo živimo u svijetu kratica. SAD, SSSR, MMF, VTO, UN, RH, ISL. No, malo koja je danas slavnija od kratice GMO. Iza kratice koja označava genetski modificirane organizme krije se otključavanje šifre života i redizajniranje onog što su priroda ili Bog možda i udruženim snagama stvorili. Ta je nova tehnologija odavno izašla iz laboratorija. Danas je njen laboratorij cijeli svijet. Tako barem tvrde neke knjige čiji autori smatruju da smo zbog GMO-a došli blizu ruba uništenja, ruba propasti ili ruba etičnog ponašanja. Ali ne budimo toliko dramatični. Danas smo samo na rubu znanosti. Postoje knjige i postoje kultne knjige. Prema mome shvaćanju, to su one na koje se mnogi pozivaju. Po pitanju GMO-a takva je knjiga Sjeme obmane gospodina Jeffreya Smitha. Jeff je sa sobom u Zagreb doveo jednog od junaka svoje knjige, što nije česta pojava. No, niti ljudi poput gospodina Arpada Pusteja nisu česta pojava. On je po mnogo čemu važan i čak neizostavan po pitanju i u povijesti kontroverze zvane GMO. Evo, neki kažu da smo trenutno usred najvećeg eksperimenta s hranom u povijesti, pa koliko je zapravo taj eksperiment danas velik u smislu polja koja su zasađena sa GMO-om i zapravo postotka hrane koja je kontaminirana GMO-om u Americi? U svijetu postoje polja veličine 3 Velike Britanije na kojima se uzgaja GMO. Postoje 4 glavna usjeva, a to su soja, kukuruz, pamuk i uljana repica. Sva se 4 usjeva upotrebljavaju za proizvodnju biljnog ulja. Osobito soja i kukuruz imaju derivate koji se koriste za proizvodnju velikog dijela procesirane hrane. 70% hrane koju danas jedu Amerikanci sadrži neke genetski modificirane sastojke. Riječ je o doista ogromnom eksperimentu. To zapravo i nije pravi eksperiment jer se svaki eksperiment provodi pod kontrolom i nadzire. U ovom slučaju dajemo ljudima tu hranu bez ikakve kontrole i nadzora. Možda je došlo do velikih promjena u fiziologiji i ozbiljnih zdravstvenih problema, ali oni nisu istraženi. Nedugo nakon što je genetski modificirana soja uvedena u Velikoj Britaniji, broj ljudi alergičnih na soju porastao je za 50%. Spominjete i podatak da je danas 70% hrane koja se nalazi na policama američkih dućana zapravo kontaminirano GMO-om. Je li to točno? Genetski modificirana soja i kukuruz imaju mnogo derivata, na primjer sojin lecitin i kukuruzni sirup. Oni se koriste za proizvodnju biljnog ulja. Tako se i kanola ili uljana repica također koriste za proizvodnju biljnog ulja. Zbog toga je 70% hrane u SAD-u barem jednim dijelom zaraženo GMO. Napisali ste da je 2003. godine predsjednik Bush rekao kako je proizvodnja GMO zapravo način da se pobjedi glad u svijetu i kako Europa stoji na svom putu tome sa svojim pravilima. U stvari, riječ je o nekakvom dugoročnom planu biotehnološke industrije koje su oni čak i predstavili na svojim konferencijama. Arthur Andersen Consulting surađivao je s Monsantom, najvećim proizvođačem genetski modificirane hrane. Ta je tvrtka 90. godina prošlog stoljeća zamolila svoje direktore da opišu kako bi, prema njihovom mišljenju, trebala izgledati savršena budućnost za 15 do 20 godina. Monsantovi su direktori opisali svijet u kojem će 100% komercijalnog sjemenja biti genetski modificirano i patentirano. Savjetnici su zatim na temelju toga izradili strategiju i taktiku kako bi taj cilj i ostvarili. Na istoj su konferenciji nekoliko govornika kasnije predstavnici jedne druge biotehnološke korporacije na zidu predstavili dijagram na kojem su predložili preuzimanje 90% komercijalnog sjemenja u roku od 5 godina. Njihova je namjera bila preuzeti opskrbu hranom u svijetu. 1992. godine, kada je SAD odredio svoju politiku o genetskom inženjeringu, cilj je bio povećati američki izvoz. Vijeće konkurentnosti, kako se to vijeće nazivalo, dalo je naredbu Američkoj agenciji za hranu i lijekove i svim drugim agencijama da te stvari što brže izbace na tržište. Zbog toga se genetski modificirana hrana pojavila na tržištu prije nego što su napravljena adekvatna testiranja. To je i razlog zašto ta testiranja još uvijek nisu napravljena. To je neka vrsta kombinacije američkih multinacionalnih kompanija i vlade kako bi diljem svijeta pokušali stvoriti spremno tržište. Kada je predsjednik Bush to rekao, otprilike u isto vrijeme
vrijeme američko ministarstvo vanjskih poslova tvrdilo da je genetski modificirani pamuk velika pomoć zemljoradnicima u Africi. No ovog je mjeseca objavljeno izvješće koje je pokazalo da su zemljoradnici na tom području doživjeli katastrofu. Većina od ukupno 36 zemljoradnika koji su uzgajali genetski modificirani pamuk zapravo je pretrpjela teške gubitke. Slična se stvar dogodila i u Indiji. Iako je tvrtka Monsanto izjavila da je napravljen veliki pomak, indijska je vlada tvrdila da su zabilježeni drastični gubici. Zbog toga je indijska vlada od Monsanta zahtijevala da zemljoradnicima plati odštetu u iznosu od $10 milijuna. Kada je Monsanto to odbio učiniti, vlada ih je prije 2 tjedna izbacila iz te države. Biotehnologija nije ispunila mnoga obećanja, no još je strašnija činjenica da je politička motivacija da se ta hrana pojavi na tržištu bila toliko jaka da je donesena odluka da se ignorira znanost. Kada čitate dokumente u Agenciji za hranu i lijekove, možete vidjeti da znanstvenici tvrde da ta hrana može prouzrokovati alergije, otrove, nove bolesti i poteškoće u ishrani. Oni su nagovarali nadređene osobe da pokrenu dugoročna istraživanja o sigurnosti te hrane. No osoba koja je bila zadužena za politiku, bivši odvjetnik tvrtke Monsanto. Kasnije je ta ista osoba postala potpredsjednik tvrtke Monsanto. On je nadglasao znanstvenike i dopustio je da ta hrana izađe na tržište bez ikakvih testiranja o njezinoj sigurnosti. Gospodine Pustaj, vjerojatno je vaš životni plan bio da budete znanstvenik cijelog života. Međutim, s vremenom ste postali glavnim junakom jedne priče i dalje ste znanstvenik. Međutim, osim što ste postali glavnim junakom jedne priče, ušli ste u neke knjige, ušli ste u 50-ak dokumentarnih filmova. Možete mi ispričati kako se to zapravo dogodilo? In 1995, 1995. su godine škotsko ministarstvo poljoprivrede i škotski znanstvenici primijetili da su genetski modificirana soja, kukuruz i rajčice ušli u hranidbeni lanac britanskih potrošača. Nije bilo znanstvenih dokaza koji su dokazivali njihovu sigurnost. Drugim riječima, nisu objavljeni nikakvi znanstveni radovi. Oni su smatrali da je to jedna vrlo nepravedna i nezadovoljavajuća situacija. Onda su odlučili da će iz javnih fondova izdvojiti 1,6 milijuna funti, odnosno oko $3 milijuna za znanstvenu skupinu koja je trebala napraviti nacrt za generalno testiranje sigurnosti GM-a. Bio je to velik projekt. Za taj su se projekt prijavila 3 instituta u konzorciju. Uspjeli smo dobiti subvencije u iznosu od 1,6 milijuna funti u konkurenciji protiv 27 drugih znanstvenih skupina. Naš zadatak nije bio testirati sigurnost samo jednog usjeva. S vremenom smo genetski modificirane rajčice počeli upotrebljavati kao model. Naš je zadatak bio stvoriti nacrt na koji se način trebaju praviti testiranja i kako možemo uvjeriti znanstvenike i potrošače da su genetski modificirani usjevi sigurni. To je pozadina cijele priče. Nas su izabrali uglavnom zbog toga što sam ja do tada već oko 30 godina testirao sigurnost, ne genetski modificirane hrane, ali sigurnost novo uvedenih prehrambenih proizvoda, novih proteina i tako dalje. To znači da sam iza sebe već imao mnogo iskustva. To je njima poslužilo kao obećanje da ćemo nakon 3-godišnjeg projekta doista i napraviti taj nacrt koji će se moći upotrebljavati pri procjeni rizika svih vrsta GM hrane. Tako je sve počelo. Dobili smo taj projekt i počeli smo raditi na njemu. Radilo se o vrlo velikom projektu na kojem je sudjelovalo oko 30 znanstvenika s 3 instituta. Istražili smo sigurnost genetskog modificiranja iz svakog kuta. Nismo samo obraćali pozornost na sigurnost hrane, nego i na uzgajanje u okolišu, ekološke rizike, rizik od prenošenja bakterija i sve druge rizike koje smo u to vrijeme utvrdili. O tome smo pisali u opisu projekta. To je odobreno i nakon toga smo jednostavno krenuli na posao. U knjizi je rečeno da ste bili vrlo iznenađeni kada ste saznali da je zapravo projekt već odobren bez obzira na rezultat vaših istraživanja. Kako je zapravo taj niz događaja tekao? By 1995, as I said, there was not a single... Do 1995. godine nije objavljen niti jedan znanstveni rad o potencijalnoj sigurnosti genetski modificiranih usjeva i hrane. No oni su u 1996. godine ušli u ljudski hranidbeni lanac. To je bilo vrlo zanimljivo jer čak ni mi sami nismo znali za to. Početkom 1998. godine, za vrijeme zadnje godine projekta, otkrili smo da su te 3 kulture već odobrene i da su inkorporirane u prehrambene proizvode. Otprilike 60-70% hrane koja se u to vrijeme prodavala u Velikoj Britaniji imala je u sebi neke genetski modificirane sastojke.
Bili smo potpuno iznenađeni. Nismo čuli ni za jedno istraživanje o sigurnosti. Nijedno takvo istraživanje nije objavljeno. 1998. smo godine saznali jer smo dobili kopiju originalnog zahtjeva biotehnoloških kompanija zaduženim vlastima u Velikoj Britaniji za legaliziranje tih triju kultura. No, ti su usjevi odobreni s minimalnim testiranjem za sigurnost. Nikada se nije testirao njihov učinak na životinje. Oni su testirani na nama u tom nekontroliranom eksperimentu. Bio je to pravi šok za nas. Protekle smo 3 godine proveli marljivo radeći u laboratoriju, pokušavajući ustanoviti odgovarajući postupak za testiranje. Zapitali smo se zašto to uopće radimo kada je sve već odobreno. Britanci su već jeli 3 glavna usjeva. Kada je jedna televizijska kompanija s nama stupila u kontakt kako bi sa mnom napravili kratak intervju, institut je pristao. To bi se trebalo učiniti jer su svi znali da smo mi u Aberdeenu jedini ljudi u Velikoj Britaniji koji prave istraživanja o sigurnosti. Znali su da će dobiti dobre informacije za britansku javnost. Napravio sam intervju od 150 sekundi, 14 rečenica. 2 su glavne točke došle do britanske javnosti, da ne bismo puno govorili o eksperimentu, radu ili rezultatima. Bile su to samo 2 stvari. Pitali su me, bih li ja jeo tu hranu? Rekao sam da, s obzirom na naše istraživanje o sigurnosti, ako je mogu izbjeći, to bih u svakom slučaju učinio. Ne bih jeo tu hranu. Druga stvar koja je izašla u britansku javnost jest da imamo metodologiju kako bismo procijenili rizik. Imamo metode, radimo na njima i predstavit ćemo ih. No u isto smo vrijeme otkrili da su ti usjevi već uvedeni, a da nisu napravljena prava testiranja o njihovoj sigurnosti. Zbog toga zahtijevam da napravimo prava istraživanja o sigurnosti i da ne upotrebljavamo naše sugrađane kao pokusne kuniće. Pokusni bi kunići trebali biti u laboratoriju. Imamo metodologiju i imamo životinje. Nećemo napraviti istraživanja o sigurnosti nakon, nego prije nego što se odobre GM kulture. Zvučat će apstraktno, ali sve po čemu živimo kreće od određene paradigme. I genetski inženjering imao svoju paradigmu. Kako ispada, na paradigme se ne treba previše oslanjati. One su poput sezonske odjeće. Zrinka Bertović. Biologija je u svojem začetku bila pasivna znanstvena disciplina, čiji je cilj bio proučavanje i opisivanje svijeta oko sebe. Danas, potpomognuta genetikom, biologija ima moć stvaranja života, premda je upitno kakav bi točno taj život bio, jer kad je riječ o humanoidnom genomu, ima još mnogo nepoznanica. Što se posebice dokazalo nakon 10-godišnjeg najreklamiranijeg i $3 milijarde vrijednog istraživanja koje je 1990. godine započela tvrtka Celer, sa željom da dešifrira ljudski genom. Onda se smatralo da se čovječje tijelo sastoji od otprilike 100.000 proteina, a danas se već zna da je to oko 250.000, dakle znanost ide jako brzo naprijed. Računalo se ako jedan gen kodira jedan protein, jednu bjelančevinu, da bi trebalo biti negdje otkrito, dešifrirano otprilike oko 100.000 gena. Međutim, strahovito zaprepaštenje nastalo kad su ustanovili da čovjek ima samo otprilike oko 30.000 gena. Kako to? Jedan gen, jedna bjelančevina, a 30.000 gena preko 100.000 bjelančevina. No, daljnja otkrića su još više šokirala. Naime, ustanovljeno je da jedan gen iz stanice unutarnjeg uha može kodirati ne samo jednu, već 576 različitih bjelančevina. A iako većina gena kodira po jednu bjelančevinu, ipak ih 4096 proizvodi veći broj bjelančevina. Rekorder pak u kodiranju jest jedan gen vinske mušice koji može kodirati više od 38.000 različitih proteinskih molekula. To su rasponi koji su nevjerovatni i koji apsolutno stavljaju pod pitanje današnju ideju genetičkog inženjerstva, koja kaže jedan gen, jedna bjelančevina, to je takozvana centralna dogma, i na osnovu koje se danas nastoji promjenom jednog gena promijeniti određene osobine ili svojstva živog organizma. Čovjeka krasi više od 4 milijuna različitih svojstava, što znači da bi se genetičari trebali itekako sretno kockati da bi u određenom genu promijenili samo željeno svojstvo ili osobinu. Ono što je još jako interesantno, ti geni jesu linearno poredani na toj molekuli bjelančevine. Međutim, ta molekula odnosno DNA je strahovito dugačka i ona ne može takva dugačka biti u organizmu, ona mora biti smotana u jedno klupko. Ali to smotavanje, to motanje nije proizvoljno, ona mora biti točno motana po određenoj šemi. A tu šemu određuje opet jedna druga
bjelančevina. Dakle, sve je to na neki način povezano i ta veza je vrlo, vrlo komplicirana. Dakle, nije tako jednostavna kako su si u prvi čas naši znanstvenici zamišljali. No to nije spriječilo želju mnogih za genetskim modificiranjem i inženjeringom. I premda je ovca Dolly prvi klon u povijesti, u medijima pompozno dočekana i slavljena kao primjer pobjede genetike nad prirodom, ona nije bila klon. Mi kad govorimo o kloniranju u prirodi, onda ako uzmete granu vrbe i posadite nastaće nova vrba koja će biti potpuno identična svojoj majci. Međutim, ta ovca Dolly nije bila identična svojoj majci. Dakle, govori se čak i o tome, iako je to zabranjeno, ali govori se da ovog časa već u svijetu postoji 10-ak ljudskih klonova. Dakle, to su već, da ne kažem, znanstvena fantastika, ali ja bih rekao čak i znanstveni kriminal. Dobro, Monsanto je znači glavni jedan ovako negativac u cijeloj ovoj priči. Možete vam zapravo opisati u nekoliko primjera na koji način zapravo Monsanto utječe na sve te odluke, na vladine odluke, na razne ministre, odnosno gdje je tu njihova veza? Postoje mnogi primjeri koji pokazuju da je Monsanto utjecao na vladu i da je na taj način manipulirao njezinim odlukama. Čuli ste primjer kako je osoba koja je zadužena za američku politiku nekoć bila odvjetnik, a kasnije i potpredsjednik tvrtke Monsanto. Neki su Monsantovi istraživači napustili tvrtku i zaposlili se u Agenciji za hranu i lijekove, u odjelima koji su ocjenjivali njihova istraživanja. Neki su vladini znanstvenici u Kanadi svjedočili da su dokumenti u kojima se kritizirala tvrtka Monsanto ukradeni iz zaključanog ureda. Oni su također izjavili da im je Monsanto ponudio mito u iznosu od $1-2 milijuna kako bi odobrili genetski modificirani proizvod bez provođenja daljnjih testiranja. Monsanto je nedavno također američkom ministarstvu pravosuđa platio kaznu u iznosu od $1,5 milijuna jer je oko 140 indonezijskih službenika ponudio mito kako bi na taj način dobili odobrenje za genetski modificirani pamuk. Postoje neki primjeri u kojima su pokušali manipulirati znanošću. Kada pogledate njihova istraživanja, vidjet ćete da su razvodnili genetski modificiranu soju s 12 na 1% prije nego što su time hranili životinje. Izostavili su najinkriminirajuće dokaze u vezi s genetski modificiranim mliječnim proizvodima. Mlijeko su pasterizirali 120 puta duže, odnosno znanstvenici koji su radili za Monsanto pasterizirali su mlijeko 120 puta duže nego što se to obično radi, kako bi rastvorili proteine. Promijenili su formule i druge stvari kako bi dokazali da njihovi proizvodi nisu štetni. Utjecali su i na vladu i na znanost, a manipulirali su i medijima. U Americi se na televiziji Fox trebala emitirati emisija u 4 dijela. Monsantovi su odvjetnici poslali prijeteće pismo u kojem su zaprijetili televizijskoj postaji i njezinom vlasniku Rupertu Murdochu da tu priču ne objave. Emisija se na kraju nije emitirala. Jedan je izdavač također primio prijeteće pismo Monsantovih odvjetnika i na taj način spriječeno objavljivanje knjige u kojoj se kritizira Monsanto. Zbog Monsantonovog straha od gubitka, čitavo je jedno izdanje magazina Ecologist moralo biti uništeno. Monsanto je osnovao i ured za odnose s javnošću i lažne industrijske koalicije koje su posjećivali korporacije, na primjer New York Times, US Today i druge vodeće medije. Pokušali su vršiti pritisak na njih da ne objavljuju priče u kojima se kritizira genetski inženjering. Monsanto i druge korporacije ulagali su ogromne napore da pomoću medija, znanosti i vlade stvore dobru sliku o biotehnologiji. Do sad sam uglavnom shvatio znači da je na strani GMO-a industrija, neki znanstvenici, neki političari, međutim postoje neki primjeri koji svjedočuju tome da je i zakon vrlo često upravo na strani biotehnološke industrije. Kada zemljoradnik kupi genetski modificirano sjeme od Monsanta, koje je otporno na herbicide, to je osmišljeno na taj način da mogu uzeti samo njihove herbicide. Oni tada također moraju potpisati obrazac kojim se obvezuju da će kupovati samo Monsantovu verziju herbicida, da će svake godine ponovno kupovati to sjeme i da neće kupovati sigurno sjeme. Monsanto je prijetio sudskom tužbom i zapravo je tužio 90 američkih zemljoradnika. Tim je tužbama Monsanto zaradio $15 milijuna. Tužbe se temelje na tvrdnji da su zemljoradnici rabili sigurno sjeme. Jedan je kanadski zemljoradnik uzgajao uljanu repicu, a uljana repica sa susjednih polja zagadila je njegovu zemlju. Pokraj njegove farme nalazio se put kojim su se vozili kamioni. Vjetar je nosio sjeme s kamiona i ono je na taj način došlo do njegove farme. U ovom je slučaju Monsantovo sjeme zagadilo farmu do zemljoradnika
radnika je uništilo sjeme koje je on sakupljao 15 godina. No Monsanto je tužio njega jer je Monsantovo intelektualno vlasništvo, jer je njihovo patentirano vlasništvo sada raslo na polju tog čovjeka. Sudac je rekao da je to u redu. Monsanto je dobio tužbu. Nije bilo važno jesu li uzrok tomu bili insekti, vjetar ili neki drugi prirodni postupci. Bilo je samo važno da se radi o Monsantovom patentiranom vlasništvu i zbog toga je to sada bio Monsantov usjev. To nam pokazuje na koji se način Monsanto koristi sudovima kako bi preuzeo opskrbu hranom. Iako se to dogodilo sasvim slučajno, zemljoradnik više nema kontrolu nad svojim sjemenjem. Postoji jedan genetski modificirani goveđi hormon koji prodaje Monsanto. On se daje kravama kako bi davali više mlijeka. Mnoge mljekare u SAD-u znaju da potrošači ne žele jesti mliječne proizvode od krava kojima su davani ti hormoni. Mljekara Oakhurst u Mainu je na kartone mlijeka stavila napis "Zemljoradnici jamče", bez umjetnih hormona. Monsanto je tužio mljekaru Oakhurst tvrdeći da je to nelegalno, jer je na taj način stvarala dojam da je lijek koji su oni prodavali štetan. Postigli su sporazum. Sada je mljekara na svojim kartonima dodala i rečenicu koja glasi da prema Američkoj agenciji za hranu i lijekove nema razlike između krava koje su dobile taj hormon i onih koje ga nisu dobile. Tu je rečenicu napisao bivši odvjetnik tvrtke Monsanto koji je kasnije postao zadužen za politiku Agencije za hranu i lijekove. To zapravo nije istina. Znanstvenici koji rade u agenciji tvrde da postoji znatna razlika. U mlijeku krava kojima je ubrizgan taj hormon postoji povećana razina hormona IGF-1. Istraživanja su pokazala da je kod žena u predmenopauzi, koje su mlađe od 50 godina i koje u tijelu imaju veliku razinu IGF-1, 7 puta veća vjerojatnost da će oboljeti od raka dojke. Kod muškaraca je 4 puta veća vjerojatnost da će oboljeti od raka prostate. IGF-1 je ionako u mlijeku. On preko mlijeka ulazi u ljudsko tijelo. Njegova se razina drastično povećava u mlijeku krava kojima je davan taj hormon. Razlika doista postoji. Ona je možda vrlo ozbiljna. No Monsanto se opet izvukao pomoću te rečenice. To nije prava znanost, to je politička znanost. To je primjer kako se Monsanto koristio sudovima i Agencijom za hranu i lijekove kako bi učvrstio svoju poziciju. Kakve su se zapravo promjene dogodile na štakorima tijekom vaših eksperimenata? Well, essentially in a very few points. Otkrili smo da životinje koje su dobivale GM rajčice nisu rasle jednako dobro kao one koje su jele normalne rajčice, iako su rajčice imale isti udio proteina i isti broj kalorija. Dugoročno gledano, ne kratkoročno gledano, to je prouzrokovalo retardacije u rastu mladih životinja. Druga je točka bila da, kako su se životinje razvijale, njihovi se unutarnji organi nisu jednako dobro razvijali kao unutarnji organi onih životinja koje su dobivale genetski nemodificirane rajčice. Točnije rečeno, crijeva su rasla mnogo brže. Bubrezi i jetra bili su oštećeni. Njihova se veličina smanjila. Mozak nekih životinja nije se pravilno razvijao. Otkrili smo nekoliko poteškoća pri razvijanju unutarnjih organa koje smo morali istražiti. Na kraju smo također otkrili da su životinje koje su hranjene genetski modificiranim rajčicama imale mnogo sporiji imunološki sustav. Zbog toga su mnogo sporije reagirale na prijeteće stimulanse iz okoliša, nego one životinje koje su hranjene genetski nemodificiranim rajčicama. To su te 3 glavne točke. Možete biti sigurni da su one prouzrokovale pravu eksploziju. Ljudi su navodno pametniji od životinja, ali u nekim situacijama životinje su ipak pametniji od ljudi. Najpoštenije bi ipak bilo reći da smo tu negdje, barem kad se nađemo pred sličnim problemom. Krmače su ulazile u kasnu trudnoću. Umjesto normalne mladunčadi rađale su vodene mjehure, a u nekim slučajevima čak i ništa. Kad smo se pozabavili tim problemom s pomoću drugih ljudi i medija, otkrili smo još 25 farmera iz 5 američkih država koji su imali potpuno iste probleme. Naše krmače nisu mogle zatrudnjeti, no nismo samo mi bili pogođeni. Mnogo je drugih ljudi s našeg područja imalo potpuno isti problem. Na kraju smo otkrili da su svi svoje životinje hranili istim kukuruzom. Imali smo teškoća sa začećem, išli smo na testiranje, isprobali smo svašta, ali ništa nije djelovalo. Otkrili smo tragove koji jasno vode do tog kukuruza. Nameće se pitanje jesu li te genetički modificirane stvari koje trenutačno otkrivamo samo vrh ledenoga brijega. Imao sam slučaj jednoga gospodina iz Nebraske koji je krmače hranio BT kukuruzom. Te krmače kasnije nisu mogle zatrudnjeti. Na kraju je prestao upotrebljavati BT kukuruz i problem je nestao. Using that BT corn and the problem went away.
U novinama se često provlači teza u javnosti da eto o GMO još ne znamo puno, zapravo nemamo prave dokaze da on zapravo čini zlo. I sada sa te pozicije kad se gleda, čovjek zapravo misli da je to još jedna kontaminirana hrana, naučeni smo da je sve što jedemo ipak malo zagađeno. Međutim, prava istina je tada postoje dokazi da je GMO čak bio uzrok vrlo smrtonosnih epidemija koje su slučajno uspješno otkrivene kao da im je uzročnik GMO. Možete nam reći kada i gdje to zapravo bilo? Tijekom 80-ih se godina razboljelo oko 5 do 10 tisuća ljudi, a oko 100 ih je umrlo zbog posljedica konzumiranja kontaminirane verzije dodatka hrani koji se zove L-triptofan. Radilo se samo o proizvodu jedne tvrtke. Ta je japanska tvrtka imala genetski modificirane bakterije kako bi na ekonomični način proizvela taj dodatak hrani. Postupak genetskog inženjeringa prepun je nepredvidivih nuspojava. Nedavno je istraživanje pokazalo da ako se doda samo jedan gen, to može prouzročiti stotine ili tisuće mutacije DNK. Jedno je drugo istraživanje pokazalo da ako se doda samo jedan gen u DNK, 5% gena mijenja svoju razinu izražavanja. Postoje i mutacije odmah oko mjesta ubrizgavanja gena. Postoje i geni koji se mogu potpuno uključiti ili isključiti. Može doći do cijelog niza nepredvidivih nuspojava. Nešto se dogodilo dok je ta tvrtka proizvodila tu genetski modificiranu bakteriju što je stvorilo otrovne tvari. Možemo gotovo s potpunom sigurnošću reći da je uzrok tomu bio genetski inženjering. No kad je Agencija za hranu i lijekove pred Kongresom govorila o toj smrtonosnoj epidemiji, uopće nije spomenula genetski inženjering. Za sve su okrivili nekakve prijevare u vezi sa zdravljem. Na isti su način od javnosti krili informacije koje bi također pomogle da se za cijeli problem okrivi genetski inženjering. To je primjer da je ozbiljna smrtonosna epidemija bila povezana s genetskim inženjeringom i da je ona skrivena od očiju javnosti. Jedini razlog zbog kojeg su istražitelji bili u stanju utvrditi da se radi o epidemiji jest da je bolest imala 4 karakteristike. Bila je rijetka, izbila je na brzinu, bila je ozbiljna i dolazila je iz jednog izvora. Da samo i jedna od ovih karakteristika nije postojala, taj bi smrtonosni dodatak prehrani možda još bio na tržištu. Zbog toga se nameće pitanje što je s tisućama genetski modificiranih proizvoda koje trenutačno možete kupiti na tržištu. Jesu li oni odgovorni za činjenicu da se između 1994. i 2001. udvostručio broj bolesti koje su povezane s prehranom? Hoće li tisuće mutacije prouzročiti neke alergijske reakcije koje su možda odgovorne za povećanje broja alergičara u SAD-u? Jesu li debljina i dijabetes, dosegnule strahovite razmjere, možda povezani s genetskim inženjeringom? To su važna pitanja. Postoji toliko načina na koji bi genetsko inženjeriranje moglo dovesti do ovakvih bolesti, ali ne provode se nikakva istraživanja. Znatnu većinu istraživanja o genetskom inženjeringu pravi industrija. Napravljeno je manje od 20 neovisnih istraživanja o sigurnosti, znači samo nekoliko. Mnoga od njih jednostavno ne žele naći probleme. Ako vam netko kaže da Amerikanci već godinama jedu tu hranu i da do sada nitko nije nastradao, ta osoba očito ne govori sa znanstvenog stajališta. Ako ne tražite, onda ništa nećete ni naći. Oni se također ne osvrću na tu smrtonosnu epidemiju koja je izbila 80. godina prošlog stoljeća. U vašoj knjizi Sjeme odmah nabrajate nekoliko zanimljivih slučajeva u kojima su farmeri bili potaknuti da kažu predstavnicima biotehnološke industrije da su zapravo njihove životinje pametnije od njihovih znanstvenika. Molim vas, ako nam možete opisati o kakvim događajima je riječ i što je to naljutilo dotične životinje? Radilo se o svinjama i o kravama i o štakorima. Nevjerojatno je kada pomislite na zemljoradnike diljem Sjeverne Amerike koji opisuju što se događa kada svojim životinjama ponude da biraju između genetski modificirane i genetski nemodificirane hrane. Životinje uglavnom jedu isključivo genetski nemodificiranu hranu. Farmeri su krave dovodile u staju u kojoj su se nalazila 2 korita s genetski modificiranom i genetski nemodificiranom hranom. Krave su prvo dolazile do korita s genetski modificiranom hranom. Pomirisali su je, podigli glavu, pogledali drugo korito i otišli do njega. Pojeli su svu hranu, otišli do genetski modificirane hrane, pomirisali je i zatim otišli. To se dogodilo sa svinjama i kravama. Utvrdili su da guske, štakori, miševi, lososi i rakuni svi više vole genetski nemodificiranu hranu. Napravljeno je istraživanje s genetski modificiranom rajčicom.
Morali su prisiliti štakore da jedu tu rajčicu. Na kraju je utvrđeno da je nekoliko štakora imalo krvarenje u želucu. 7 od ukupno 40 štakora umrlo je u sljedeća 2 tjedna, a rajčica je dobila odobrenje. Možda te životinje znaju kako izbjeći te proizvode. Ako pogledate istraživanja o hranjenju kod životinja koje su hranjene genetski modificiranim proizvodima, otkriveni su potencijalno kancerogeni rast ćelija u probavnom sustavu, manji mozgovi, jetra i testisi, djelomična atrofija jetre, oštećen imunni sustav, krvarenje u želucu, neobjašnjiv uzrok smrti, dvostruko veći broj smrtnih slučaja, poteškoće u razvoju ćelija u jetri, teže jetre, poteškoće u razvoju bubrega, poteškoće u razvoju krvnih ćelija. Nekoliko je zemljoradnika izjavilo da su svinje koje su hranili genetski modificiranim kukuruzom imale reproduktivne poteškoće. Bile su sterilne, imale su lažne trudnoće ili su samo rađale vreće vode. Moguće je da te životinje imaju neko osjetilo koje im govori što za njih nije dobro. Moj je zadatak dovesti ljude na razinu životinja kako bismo mi također odbacili GM hranu. Usput rečeno, ja nisam protiv istraživanja genetske tehnologije, nisam protiv istraživanja DNK. Svakih nekoliko mjeseci naučimo nešto novo o DNK-u, a proces genetskog inženjeringa temelji se na znanosti koja je stara 40 godina. Nije odgovorno hraniti milijune ljudi proizvodima tako mlade znanosti ili ih pustiti u okoliš gdje više nećemo moći ukloniti njihove posljedice. Čuli smo što se dogodilo sa štakorima koji su bili uključeni u vaše eksperimente. Na kraju, što se dogodilo sa vama? It was for 2 days. 2 sam dana bio junak. Sjetite se samo da prije toga nije bilo sličnih eksperimenata. Ovo je revolucionarna znanost. Proizveli smo nešto potpuno novo. Dok se nije počeo stvarati politički pritisak, sjetite se samo da su milijarde dolara uložene u tu industriju, a učinak je bio prilično fantastičan. Što se dogodilo kad se počeo vršiti politički pritisak? Institut i njegov direktor odlučili su da je najbolji način da me unište taj da me ušutkaju i da mi prijete sudskom tužbom, ako o tome budem govorio. U međuvremenu su oni mogli širiti svakojake glasine jer ja nisam smio o tome govoriti. Na taj su način htjeli uništiti moju vjerodostojnost kao znanstvenika. Moj direktor otišao u televizijski studio i dao intervju u kojem je rekao da sam prestar, da nisam u stanju razumjeti svoje vlastite rezultate, da sam ukrao svoje rezultate od neke druge osobe, da ne razumijem ono što govorim, da sam u rajčice stavio toksični gen. Zapitao se zašto sam uopće iznenađen da su rajčice postale otrovne. Sjetite se samo da su sve te stvari rečene, a da ja nisam bio u stanju reći da to uopće nije istina. 7 sam mjeseci morao šutjeti. Nisam si mogao priuštiti sudsku tužbu jer je to vrlo skupa stvar. Nemam financijskih sredstava kojima bi ju mogao financirati. 6 mjeseci kasnije moje su mi kolege znanstvenici priskočile u pomoć. U proteklih smo 20 godina zajedno koordinirali nekoliko velikih europskih istraživačkih programa, zbog čega smo do tada u znanstvenoj zajednici bili prilično dobro poznati. Oni znanstvenici koji su me poznavali rekli su da to ne može biti istina, da to nije osoba koju već toliko dugo poznaju, s kojom su surađivali i objavili znanstvene radove. Oni su mi pritekli u pomoć. Napravili su memorandum koji je pročitan u britanskom parlamentu. Nakon toga je cirkus ponovno počeo. I što se dogodilo? Zbog velike medijske eksplozije, britanski me parlament morao pitati da objasnim što se zapravo dogodilo. S obzirom na to da je parlament vrhovna vlast u zemlji, moj je ugovor koji me obvezao na šutnju ukinut. Od siječnja 1999. godine mogu slobodno govoriti jer su me britanski parlament i odbor za znanost i tehnologiju oslobodili tog ugovora. Od tog su trenutka Kraljevsko društvo i odbor za toksikologiju dobili zadatak da unište mene i moju poruku. Sve udruge koje financira vlada, uključujući i parlament, izašle su i rekle da je genetski modificiranu hranu temeljito testirala Američka agencija za hranu i lijekove i da zbog toga nitko ne bi trebao slušati tog malog čovječuljka. Tko je on u usporedi sa Američkom agencijom za hranu? Sada znamo da ta agencija zapravo uopće i ne pravi istraživanja o sigurnosti. Naše je istraživanje do današnjega dana jedino potpuno i temeljito istraživanje o sigurnosti jednog usjeva. Ljudi su s vremenom počeli shvaćati da taj doktor Pustaj na kraju krajeva ipak govori nešto što bi svi trebali poslušati. Postupno sam počeo ponovno stjecati svoju vjerodostojnost. Nju sam sada potpuno vratio. U cijeloj zemlji ne postoji ni jedna osoba koja bi mogla vjerovati da smo lažirali podatke ili da smo objavili podatke koje nismo pronašli. Vratili smo svoju vjerodostojnost kao znanstvenici. Čini se da riječ sjeme postaje sve nepopularnija. Od sjemena obmane u nekoliko koraka do jedne druge knjige i jednog drugog vrlo slavnog autora.
William Engdahl svoje strateška promišljanja vezana uz naftu izložio u svom bestselleru Stoljeće rata. Potom se proširio i na GMO u knjizi Sjeme uništenja. Kada u istoj rečenici spomenemo naftu i pšenicu, prvo nam na pamet pada ekonomski aspekt, to jest da cijena nafte utječe na cijenu pšenice. No možda se može pronaći i neka druga, dublja strateška veza. 70. godina prošlog stoljeća u svijetu su istovremeno vladale naftna kriza i kriza zaliha sjemenja. U roku godine dana cijena nafte porasla je 400, a pšenice 300%. Henry Kissinger, tadašnji ministar vanjskih poslova, izjavio je: ako kontroliraš naftu, kontrolirat ćeš neku zemlju. Ako kontroliraš hranu, kontrolirat ćeš ljude. Zamisao da napišem knjigu o geopolitici GMO-a proizašla je iz konferencije za novinare, koje je predsjednik George Bush održao u svibnju 2003. godine, nekoliko dana nakon završetka rata u Iraku. Američki predsjednik nije tada svijetu držao govor o važnosti međunarodne suradnje pri obnovi Iraka, već je izjavio da je jedan od najvažnijih zadataka njegovog ureda vršenje pritiska na Europsku uniju kako bi ukinula 8-godišnju zabranu GMO-a. Prema Engdahlu, slatkorječivost američkog predsjednika nema za cilj pokretanje nove biotehnološke industrije koja bi otvorila nova radna mjesta. Naprotiv, prvi smo put u ljudskoj povijesti suočeni sa situacijom gdje će za otprilike 5 ili 7 godina nekoliko privatnih multinacionalnih korporacija, od kojih 3 imaju dugogodišnje veze s Pentagonom, odlučiti hoće li Kina sljedeće godine imati rižu ili neće, hoće li Indija preživjeti ili neće, hoće li se Hrvatskoj sljedeće godine dozvoliti sjetva ili neće. One će odlučivati o tim pitanjima jer će na svjetskom tržištu imati patentirano sjeme, koje će razmnožavati i koje će se svake sezone morati ponovno od njih kupovati. postoji još jedna nevjerojatna teza i veza, i to između porasta broja stanovništva u zemljama trećeg svijeta i američkog gospodarstva. Pozadina je opet politička, a u glavnoj ulozi opet gospodin Henry Kissinger. Njegov je zadatak bio stvoriti prvu službenu strategiju populacije kao dio američke vanjske politike i politike nacionalne sigurnosti. Službeno ime dokumenta glasilo je Memorandum o istraživanju nacionalne sigurnosti 200. Oznaka tajnosti skinuta je početkom 90. godina. Tek je tada svijet saznao da taj dokument doista postoji. U njemu se navodi 13 država u kojima je primarni cilj američke vanjske politike bio zaustaviti rast broja stanovnika. To se odnosilo na Indoneziju, Filipine, Brazil i neke druge zemlje. Njihovo je obrazloženje bilo da su te zemlje bogate sirovinama koje su potrebne američkom gospodarstvu. Ako u tim zemljama dođe do stanovitog porasta populacije, onda će političari iz zemalja poput Indonezije biti pod sve većim pritiskom da se pobrinu za svoju populaciju. Morat će iskoristiti jedan dio nafte, prirodnog plina i drugih resursa kako bi razvili svoju zemlju, što je potpuno logično. Kako bi se to spriječilo, cilj službene vanjske politike SAD-a bio je znatno smanjiti rast populacije u zemljama trećeg svijeta. Krajem 70. godina prošlog stoljeća SAD je iskoristio svoj velik utjecaj u Svjetskoj banci, Međunarodnom monetarnom fondu i Ujedinjenim narodima kako bi taj dokument postao službeni uvjet za neku zemlju trećeg svijeta koja prima financijsku pomoć od Svjetske banke ili Međunarodnog monetarnog fonda. Kako se uopće GMO uklapa u priču o kontroliranju porasta broja stanovnika? Jedan način kako to možete učiniti patentirala je jedna tvrtka iz San Diega koja je uspjela razviti spermicidni kukuruz. To je iznimno učinkovit i jeftin način da se zaustavi porast broja stanovništva u zemljama u kojima je kukuruz ključni dio prehrane. Muškarci koji budu jeli taj kukuruz neće moći imati djecu. To je vrlo jednostavno. To je samo jedan primjer. Prije nekoliko godina Svjetska je zdravstvena organizacija pokrenula veliku kampanju cijepljenja protiv tetanusa u Nikaragvi, Meksiku i nekolicini drugih zemalja. Jedini dio populacije koji je cijepljen bile su žene između 14 i 45 godina, dakle žene koje mogu rađati djecu. Otkriveno je da cjepivo sadrži kemijsku tvar koja uzrokuje pobačaj fetusa kod trudnica i neplodnost. Žene koje su cijepljene tim cjepivom protiv tetanusa ne bi mogle imati djecu. Taj sam događaj pomno istražio i na kraju otkrio da je Rockefellerova organizacija financira rad Svjetske zdravstvene organizacije isključivo kako bi se razvilo cjepivo protiv tetanusa koje bi prouzrokovalo pobačaj fetusa kod trudnica. Rockefellerova je organizacija smatrala da je to vrlo dobar način da se zaustavi porast stanovništva.
Prema svemu rečenom, GMO ima dva osnovna cilja. Jedan je zaustavljanje rasta broja stanovnika, a drugi se odnosi na kontroliranje hrane, odnosno kontroliranje gladi. If those companies have succeeded as is their goal. Ako moćne kompanije uspiju ostvariti svoje namjere u kontroli opskrbe sjemenjem soje, riže, pšenice i drugih važnih usjeva koje su od strateške važnosti za cijeli hranidbeni lanac života na zemlji, one će moći dominirati i ucjenjivati cijele nacije. Biće u stanju nekim zemljama uskratiti sjeme. One bi tada mogle doslovno odlučiti koje će nacije živjeti, a koje izumrijeti. Dobro, u vašoj knjizi spominjete naravno znanstvenike, odvjetnike koji su radili kako za biotehnološku industriju, tako i za vladu i organizacije. Tu došlo do sukoba interesa očitog. Međutim, postoji jedan broj znanstvenika koji zapravo nisu htjeli biti u tom sukobu interesa, međutim događalo se da jednostavno su izloženi pritiscima, mitu ili čak otkazima. Spominjali ste čak da je preko 30% znanstvenika bilo izloženo takvim situacijama. Možete nam dati neke primjere? Postoji mnogo takvih priča koje sam dokumentirao u svojoj knjizi i koje su pokazale da je bilo puno pokušaja da se znanstvenike zaustavi, kada su otkrili inkriminirajuće dokaze ili izrazili sumnju u vezi s genetskim inženjeringom. Jedan je profesor sa sveučilišta Kalifornija htio objaviti inkriminirajuće dokaze o kontaminiranju autohtonih vrsta kukuruza u Meksiku genetski modificiranim kukuruzom. On je izjavio da mu je prijetio visoki dužnosnik meksičke vlade spomenuvši da zna koju školu pohađaju njegova djeca kako bi ga na taj način spriječio da objavi knjigu. Kasnije mu je oduzet stalni status sveučilišnog nastavnika na sveučilištu Kalifornija. Kasnije je vraćen na taj položaj nakon što je provedena istraga. Moj je najdraži primjer dr. Pustaji, vodeći istraživač u svijetu na tom području. On je radio na projektu koji je sponzorirala vlada kako bi se utvrdio idealni protokol za testiranje genetski modificirane hrane. On i svi ostali iznenadili su se kad su vidjeli što se dogodilo kada su neke štakore hranili genetski modificiranom rajčicom koja je navodno bila sigurna. Štakori su imali ozbiljna oštećenja živčanog sustava, organa i probavnog sustava itd. S tim je dokazima izašao u javnost i zbog toga je 2 dana bio junak. Nakon toga su došla 2 telefonska poziva, navodno iz premijerovog ureda. Poziv je preko recepcije prebačen do direktora instituta. Dr. Pustaj je sljedećeg jutra otpušten nakon 35 godina rada i ušutkan je prijetnjama sudskom tužbom. Jedan je drugi britanski profesor izjavio da je bio na navodno neovisnoj konferenciji kako bi razgovarali o GMO-u. Prijetili su mu da će možda ostati bez financijskih sredstava ako kritizira GM. Jedna je britanska znanstvenica izjavila da je istjerana sa svog sveučilišta nakon što je tamo predavala gotovo 25 godina. To se stalno događa, pa čak i unutar američke vlade. Nakon što su neki znanstvenici u Americi izrazili zabrinutost zbog Monsantovog genetski modificiranog goveđeg hormona za rast, izgubili su svoja radna mjesta. Ovlasti ili su bili primorani otići. Kongresu je upućeno anonimno pismo u kojem je stajalo da se radi o prijevari i sukobu interesa. Korporalizacija znanosti je ovih dana postala nevjerojatno jaka. Ima jedan dodatak hrani, sladilo koje se zove aspartan i koji je genetski modificiran. Između 1985. i 1995. godine tvrtka koja ga je proizvodila bila je u vlasništvu Monsanta. U tih je 10 godina napravljeno oko 166 istraživanja o tom sladilu. Polovicu njih napravila je industrija i njihova istraživanja nisu pokazala nikakve probleme. Druga su polovica bili neovisna istraživanja i svako je postavljalo pitanje zdravlja, uključujući mogućnost oboljevanja od tumora na mozgu. To nije nikakva slučajnost. To pokazuje da su znanstvenici koji prave ta istraživanja izloženi pritisku i manipulaciji. Jedno je istraživanje u Velikoj Britaniji pokazalo je da je 30% anketiranih znanstvenika izjavilo da se od njih zahtijevalo da promijene rezultate. Jedno izvješće u časopisu Nature pokazalo da je 20% znanstvenika doista i promijenilo rezultate na zahtjev drugih osoba. Ovdje se radi samo o osobama koje su anketirane. Moguće je da je pravi postotak mnogo viši. Ovo što sada možemo vidjeti nije neovisna vrsta znanosti. Dr. Pustaji je doista rijedak primjer. On je neovisan znanstvenik koji se koncentrira samo na svoj zadatak. Njemu nije važno tko ga financira ili što je politički korektno. No, nažalost, kada pogledate pitanje genetskog inženjeringa i kad pogledate cijele karijere znanstvenika koji zagovaraju genetski inženjering, vidjet ćete da su podmićeni. Oni primaju novac direktno ili indirektno, ili su njihovi kolege stvorile takav pro-GM stav da ga je teško kritizirati. Ministar poljoprivrede za vrijeme Clintona izjavio je da je stav onih koji su podupirali biotehnološku industriju bio da je ta tehnologija
tehnologija dobra i da je gotovo nemoralno reći da ona nije dobra. Ona će riješiti sve probleme ljudske rase, nahranit će gladne i obući će gole. Ako se tomu protiviš, onda si glup. Taj stav zauzimala i vlada. On je rekao da si se osjećao nelojalnim ako si želio predstaviti otvoreno mišljenje. To je rezultat napora koji su stajali nekoliko milijuna dolara. Vrlo su uspješno uvjeravali ljude u medijima, u vladi i znanosti da je to budućnost. No ako pogledate podatke, ako pogledate kolika bi se šteta mogla počiniti i koliko je malo istraživanja napravljeno, vidjet ćete da to sigurno nije budućnost. Čuli smo kako je sve počelo, kako ste se stjecajem čudnih okolnosti našli u centru pažnje sveukupne svjetske javnosti. Recite nam što radite danas, čime se bavite, gdje radite istraživanja vezana uz GMO? Well, the most important thing is that Najvažnije je da su svi priznali da su naši nalazi jedini neovisni rezultati. Zbog toga ih je priznao veliki dio znanstvene zajednice, osim naravno biotehnološke industrije. Zbog toga su nas mnogi pokušali uključiti u nova istraživanja. Ovdje govorim i o svojoj supruzi koja je moj suradnik, zapravo i moj šef na istraživačkom institutu Rowett. Bilo je mnogo pokušaja, neki su bili uspješni da nas uključe u znanstvene istraživanja o procjeni rizika. Ovdje se ne radi o genetski modificiranim rajčicama, nego o genetski modificiranom kukuruzu, što većinu ljudi zapravo i najviše zanima. U Norveškoj se provodi jedan veliki projekt. Norveška vlada financira veliko istraživanje. Ja, moja supruga i norveški kolege izgradili smo veliku staju za životinje. To je nužan preduvjet za ovakvo istraživanje. Napisali smo projekt u mojoj kući na jezeru u Balatonu, Mađarskoj. To je istraživanje o sigurnosti dijelova DNK koji se upotrebljavaju u proizvodnji genetski modificiranog kukuruza. Istražujemo kakav oni učinak imaju na sisavce poput štakora. Na tom projektu radimo zadnje 3 godine. To obično izgleda tako da letimo u Oslo, zatim u Tromso, s odobrenom agendom i protokolom kako se treba napraviti istraživanje. U roku od 1 dana napravimo pokuse sa životinjama. Nakon toga uzimamo 1000 uzoraka tog eksperimenta i dajemo ih znanstvenicima i istraživačima sa sveučilišta Tromso. Kada se završi analiziranje uzoraka, ponovno letimo u Tromso, raspravljamo o rezultatima, planiramo sljedeći eksperiment i tako dalje. Nedavno smo Norveškoj vladi dali drugi prijedlog za 3 istraživanja. To je ono što se tiče mog rada u laboratoriju. No mi smo i savjetnice na nekoliko drugih projekata o procjeni rizika GMO-a. Jedan se projekt provodi u Mađarskoj, gdje sam potpredsjednik odbora koji pregleda prijedloge o projektima mađarskih znanstvenika koji od ministarstva traže financiranje. To su različiti projekti, na primjer o genetski modificiranoj pšenici. No uvijek se radi o procjeni rizika. Mnogo surađujemo i s drugim sveučilišnim centrima. To je znanstveni dio. U proteklih smo 6 mjeseci na jednom mađarskom sveučilištu držali predavanja o alternativnoj uporabi genetskog inženjeringa i sigurnosti hrane. Predavanja su bila dobro posjećena. Ta predavanja nose 3 boda na sveučilištu. Držimo mnoga predavanja i konferencije za različitu publiku ili za akademsku ili opću javnost. Pokrenuli smo i opsežan spisateljski program. Mnogo su me puta pitali da pišem. Nikad ne pišem osim ako me netko zamoli. Obično napravim ugovor u kojem piše da izdavač nema pravo primijeniti niti jedan zarez u mom članku bez moga dopuštenja. Ne želim da me iskoriste kao osobu koja vidi nečije grijehe i koja je otkrila da ta osoba nije bila u pravu. Tekstovima se može manipulirati. Zbog toga pišem mnoge znanstvene preglede, pišem preglede za ministarstva. Krajem prošle godine za njemačko ministarstvo okoliša napravio sam procjenu Monsantovog genetski modificiranog kukuruza. Moja je procjena predstavljena u Briselu, a zatim su je dobile svih 25 članica Europske unije. To je važno. Napravio sam profesionalno izvješće o nečemu čime se bavi znanost. To ne spada u ideologiju nego u znanost. Rekao sam im koji su problemi Monsantovog rada. Mogu vam reći da sada imam više posla nego ikad prije. Često se pitam kako mogu svakoga dana raditi 8 sati u laboratoriju, a zatim i sve ostale stvari. Dan traje samo 24 sata, a to nije dovoljno da obavim sve svoje dužnosti. Dio knjige posvetili ste i tome kako zapravo radi genetski inženjering, što je vrlo dobro jer o tome vrlo malo znamo. Možete nam ukratko objasniti što zapravo može krenuti po zlu i koja je ta tehnologija koja se danas koristi za stvaranje genetski modificiranih organizama, jer mi svi koji nismo u laboratorijima smatramo da je to vrlo sofisticirana napredna tehnologija, međutim često puta se ispostavi da to uopće nije tako. To je izvrsno pitanje. Kod genetskog se inženjeringa uzme gen od jedne vrste, zatim se promijeni struktura gena i dodaju se neki drugi materijali.
Zatim se naprave tisuće kopija. Obično se napravi genski pištolj. Zatim opalite taj genski pištolj, tisuće tih gena na tisuće stanica, nadajući se da će neki od tih gena uspjeti ući u DNK neke stanice. No ne znate koja ih je stanica zapravo primila. Zatim se dodaju antibiotici koji će pobiti gotovo sve, a samo će ih nekoliko ostati na životu. Stavili ste gen otporan na antibiotike u neki drugi gen i njemu zbog toga antibiotici ne mogu naškoditi. To je ono što oni nazivaju preciznom metodom umetanja, no sve je zapravo prepušteno slučaju. Ne znaju u kojem će dijelu DNK on završiti. Uglavnom ulaze samo dijelovi uz onaj glavni dio. Oni se mogu i slomiti. On može doći u sredinu nekoga gena i uništiti ga. On obično i na obje strane ima mutacije. U cijelom DNK-u dolazi do mutacije. Jedan od 21 problema koje sam spomenuo u svojoj knjizi jest mogućnost da se taj gen koji je otporan na antibiotike prenose na crijevne bakterije i da prouzrokuje strašne bolesti koje antibiotici neće ubiti. Kada sam znanstvenike Agencije za hranu i lijekove upitao da to ocijene, oni su bili šokirani. Nazvali su to ozbiljnom opasnošću za zdravlje. No, biotehnološka je industrija tvrdila da se sve genske materije uništavaju prilikom probave, tako da se zbog toga neće prenijeti na crijevne bakterije i da smo zbog toga sigurni. Možda je na temelju toga Agencija za hranu izjavila: u redu, dopustit ćemo da se to upotrebljava na našoj hrani. Zbog toga su ignorirali vlastite znanstvenike. Jedino istraživanje o ljudskoj prehrani koje je ikad napravljeno s genetski modificiranom hranom objavljeno je u veljači 2004. godine. Ono je pokazalo da su geni preživjeli probavu u želucu i manjim crijevima. To je istraživanje pokazalo da su genski materijali i genetski modificirane soje prešli na crijevne bakterije. To znači da, iako se odlučite da više nikada nećete jesti genetski modificiranu soju, možda ćete u svojem tijelu ipak imati taj strani protein koji je proizveden u crijevima. Možda ga se nikad nećete moći riješiti. Postoji genetski modificirane biljke koje su stvorene pomoću gena koji se koriste u proizvodnji pesticida. Ako se oni prenesu na crijevne bakterije, oni bi crijevnu floru mogli pretvoriti u žive tvornice pesticida. Postoji također jedan promotor koji funkcionira kao prekidač. On taj strani gen pokreće 24 sata dnevno. Biotehnološke tvrtke tvrde da on pokreće samo strani gen koji je vezan uz njega. No sada znamo da taj promotor može uključiti i druge gene, slučajno i trajno. Kada ga, na primjer, ubacite u kukuruz, on bi mogao pokrenuti alergene, otrove, kancerogene, a možda i neke dobre materije, no to ne znamo. Promotor se također prenosi na crijevne bakterije. On bi tako nasumice mogao pokrenuti gen unutar bakterije i na taj način prouzrokovati preveliku produkciju nekog negativnog utjecaja. Često se provlači teza da je GMO zapravo produžetak tradicionalnog unapređivanja, oplemenjivanja vrsta hrane, stvaranja hibrida. Vi smatrate da to nije tako? To je jedan od onih mitova koje industrija širi u javnosti. Znanstvenici Agencije za hranu i lijekove su vrlo jasno rekli da se radi o drukčijoj tehnologiji i da ona sa sobom nosi drukčije opasnosti. Uzimamo gene jednih vrsta i umećemo ih u druge vrste, a ti se geni nikad na prirodan način ne bi našli u njihovim organizmima. Prešli smo granice koje postoje između vrsta. To činimo na vrlo grub i nasilan način. Možda stvaramo potencijalne genske mutacije i kombinacije. Znanstvenici očekuju da će geni u tom organizmu funkcionirati na isti način kao u drugom organizmu. No ta tvrdnja nije potkrepljena dokazima. Hoće li proizvesti drukčije proteine? Hoće li taj protein imati dodatne molekule? Hoće li on biti drukčije složen? To su tehnička pitanja, ali svatko može razumjeti da taj gen nije dio milijuna godina duge evolucije tog organizma i cijele strukture tog organizma koji podnosi sve te gene. Umećemo nov gen na vrlo umjetan način i onda dočekujemo da će dobro funkcionirati. Mijenjamo sekvencu toga gena, mijenjamo gene toga gena. To sigurno nije nastavak prirodnog unapređenja vrsta. To je ista reklama kao i ona koju čujemo kako ćemo nahraniti svijet. To su reklame, a one nemaju veze s pravim činjenicama. Postoje ljudi, postoje također i stručni ljudi, znanstvenici koji u medijima, evropskim, američkim, pa čak i u hrvatskim, znaju reći kako je GMO zapravo sigurna hrana. Nije im jasno što se to loše zbiva. Toliko je dobro da bi ga eto preporučili čak i svim svojim prijateljima, ako ne i obitelji. Sad, recimo, mi neki koji isto, recimo, živimo pa ne bi htjeli konzumirati GMO, što zapravo možemo učiniti
s obzirom da su ipak novac, vlast, korporacije nešto moćniji od pojedinaca u današnjem svijetu. Kakve su nam zapravo mogućnosti i da li uopće se ta, nazovimo, bitka odvija u nekom pozitivnom ili negativnom smjeru? Odlično pitanje. Prvo ću se osvrnuti na te znanstvenike. Slavni je sjevernoamerički znanstvenik dr. David Suzuki rekao, ako jedan znanstvenik ili političar tvrdi da je genetski modificirana hrana sigurna, onda je on ili vrlo glup ili laže. Te tvrdnje nisu točne. Ako itko kaže da je GM hrana sigurna, mislim da se ta osoba jednostavno ne obazire na činjenice. Djeca su zapravo najviše ugrožena. Čak je i Kraljevsko društvo u Velikoj Britaniji, koje zagovara biotehnologiju, izjavilo da moramo istražiti potencijalni utjecaj na malu djecu, trudnice i starije osobe. I Kraljevsko društvo u Kanadi izjavilo je da moramo istražiti nepredvidive nuspojave genetskog inženjeringa. To je eksperimentiranje s našom djecom. Ovog sam tjedna objavio film Skrivene opasnosti u dječjoj hrani, genetski modificirana hrana, kako bi otkrio kako se djeca koriste kao pokusni kunići u ovom opasnom eksperimentu. Što se zapravo događa u svijetu? Već sam spomenuo da je industrija htjela preuzeti opskrbu hranom u svijetu, svih 100% svog komercijalnog sjemenja. Na svu sreću, mogu reći da su potrošači rekli, nećemo se koristiti sobom i svojom obitelji u tom eksperimentu. Oni su zaustavili tu opasnu ekspansiju. 99% genetski modificiranih usjeva su soja, kukuruz, pamuk i uljana repica. 99% tih usjeva dolazi iz 4 zemlje. Bilo je pokušaja da se to proširi i na druge zemlje. No dobro informirani potrošači koji su čuli za opasnosti jednostavno su rekli, ja to ne želim jesti. Zbog toga su najveći europski proizvođači prehrambenih proizvoda u travnju 1999. godine rekli, nema više genetski modificirane hrane. Za to je jednim dijelom odgovoran eksperiment doktora Pustaja. Potrošači koji se nalaze na vrhu hranidbenog lanca bili su poticaj za proizvođače da odbace GMO. Sada proizvođači moraju odbaciti genetski modificiranu životinjsku hranu kako potrošači ne bi jeli mliječne proizvode ili meso životinja koje su hranjene GM hranom. To je sada osobito važno jer je Brazil izvor genetski nemodificirane soje. Sada je tamo dopušteno saditi genetski modificiranu soju. Moramo sada zamoliti proizvođače da kažu brazilskim proizvođačima da ne upotrebljavaju GM soju jer bi se cijela ravnoteža mogla poremetiti. Živimo u vrlo kritičnom vremenu. Pobjeđujemo diljem svijeta. Pitanje GMO-a je diljem svijeta vrlo osjetljivo. Biotehnološka industrija u 70. godina prošlog stoljeća izgubila 45 milijardi dolara. Samo je prošle godine izgubila 6,4 milijarde dolara. Nisu uspjeli uvesti genetski modificiranu pšenicu. Nisu uspjeli stvoriti programe koji bi trebali biti bolji za zdravlje ljudi. Tehnologija ne funkcionira onako kao što su oni očekivali. Cijela bi se industrija mogla srušiti pomoću jednog suprotnog istraživanja. Oni to znaju i zbog toga pokušavaju gurnuti to pitanje pomoću američke vlade. No potrošači poručuju da ne žele sudjelovati u tome i to je ključ svega. Iako su Monsanto i drugi potpuno korumpirali vladu, iako ona potpuno stoji iza genetskog modificiranja, potrošači su rekli nema više genetski modificirane hrane za nas i našu djecu. Oni na taj način mogu zaustaviti taj opasni eksperiment. Zato sam objavio knjigu i došao u Hrvatsku kako bi o tome informirao i ovdašnje ljude. Zbog toga putujem diljem svijeta na svih 5 kontinenata kako bih informirao ljude o tome. Obrazovanje je ključ svega. Što ljudi budu više znali o GM hrani, to će joj manje vjerovati. Bilo bi to sve. Zahvaljujem gospodinu Smithu i gospodinu Pustaju na sudjelovanju, ali sad je kraj ne civilizacije, ne svijeta, čak niti priče o GMO-u. Ali emisije to da. Čuvajte se biljaka koje su previše lijepe i drugih privida i laku noć.